Poštovani potpredsjedniče Nurković, poštovana potpredsjednice Popović, uvaženi potpredsjedniče Đeljošaj sa suradnicima, prije što pređem na temu, a kako je ovo moje prvo obraćanje nakon lokalnih izbora koje smo imali u Kotoru i Tivtu, želim zahvaliti svim Kotoranima koji su dali glas za Hrvatsku građansku inicijativu i zahvaljujući tome ponovo smo se vratili tamo gdje nam je mjesto, ponovo se čuje hrvatski glas u Kotorskom parlamentu i nakon izbornih uspjeha koje smo ostvarili u Tivtu kada smo povećali broj mandata, nakon što smo prije godinu dana osvojili rekordan broj glasova i vratili se i u Skupštinu Crne Gore, sada smo to isto uradili u Kotorskom parlamentu. Također, s principijelne ravni želim osuditi i sve napade kojima je bila izložena Vesna Bratić. Poznato je da Hrvatska građanska inicijativa i gospođa Bratić su na suprotnim političkim stanovištima i nemaju puno dodirnih ideoloških tačaka, ali sa principijelne ravni, kako sam kazao, želim da naše društvo bude uređeno i da niko zbog svojih stavova ne trpi takve napade. A to govorimo iz osobnog iskustva, jer smo i sami dugo vremena bili izloženi sličnim medijskim i paramedijskim sadržajima. Što se tiče ovog prijedloga zakona o elektronskim komunikacijama, Hrvatska građanska inicijativa će dati svoj glas i podržat će ovo zakonsko rješenje, shvaćajući značaj izglasavanja ovog prijedloga i s aspekta europskih integracija i zatvaranja pregovaračkog poglavlja broj 10, pregovaračkog poglavlja koje se tiče informatičkog društva i medija. I čestitam potpredsjedniku Vlade, gospodinu Đeljošaju. Jako mi je drago kad manjinski političari u Crnoj Gori pokažu sposobnost ne samo da se bave afirmacijom manjinskih prava, već da su sposobni da daju širi društveni i politički doprinos i ja vam čestitam na tome. Pokazali ste to i na primjeru vođenja općine Tuzi, sad pokazujete i kroz djelovanje u ovoj Vladi. Iako Hrvatska građanska inicijativa nije participant ove Vlade, ne gledamo jednako na sve njene konstituente i pozdravljam vaš odgovorni pristup koji ste iskazali i prethodnih dana kroz javne nastupe. Dakle, Hrvatska građanska inicijativa će podržati zakon o elektronskim komunikacijama. Hvala vam. Hvala.